on je već preko 14 godina u automobilizmu, počeo se baviti praktički od slaloma, što je nekako i bazična disciplina s kojom preporučam da svakako želi ući u automotosport i krene, i tako odjednom rodila se ta neka želja da mi želimo nešto više, da želimo nešto drugačije, odnosno u tom slučaju više on, i odlučili smo prijeći u reli. Za reli naravno treba suvozač. U tom trenu nekako smo kroz razgovor zaključili da bi bilo najbolje da budemo suport jedan drugom, zato što smo cijelo vrijeme skupa i zato što nekako se najbolje razumijemo. Ne mogu reći da se uvijek najbolje slažemo, ali to je sasvim normalno, s obzirom da smo brat i sestra, ali nekako kako kažu sve ostaje u kući, kod nas kažemo sve ostaje u autu. Aha, dobro, da. Tako da tako smo krenuli u to, stvarno dobro funkcioniramo što se toga tiče. Slažem se s njim da, uz to što on vozi mora paziti na naše vrijeme vožnje, ja moram paziti na naše vrijeme upisa na vremenskim kontrolama, na to koliko nam traju etape, gdje moramo biti u kojem trenutku, i povrh svega moram znati gdje je koji zavoj, ili lijevo ili desno.